koliko sam potrošila u Abu Dhabiju u jednom danu, a da stvarno nisam štedila. Kad radiš na brodu, jedna od prefora stvari je da slobodan dan dobiješ u mjestu u kojem nikad nisi bio. Danas je to napokon Abu Dhabi. Otvorili smo prvi show u roku 72 sata i iskreno jedva smo čekali izaći s broda. Naravno, morali proći security i ušli u luku. Morala sam najbolje frendici uzeti razglednicu za 4 eura. Čekanje taksije je uvijek jedno od većih problema čim izađemo s broda. Ovdje je Uber od luke do plaže bio negdje 8 eura. I našli smo ovaj prefora brunch place gdje sam uzela najbolju moću na svijetu za 9 eura i smoothie za 9 eura. Dali su nam da probamo i njihovu kavu koja je malo kiselkasta. A ulaz u ovu privatnu plažu bio je jedna od najskupljih stvari, 125 dirhama ili oko 34 eura. Ali plaža je bila božanstvena. Božavam kad imamo cijeli slobodni dan i možemo stvarno uživati u tom danu. Stvarno mi se svidjela lijepa arhitektura posvuda i to što su ulice stvarno čiste kao i u Dubaju. Video iz Dubaja stiže uskoro. Još jedan taksi za negdje 8 eura do trgovine jer nismo vidjeli trgovinu već 5 dana. Uzela sam još jedan matcha latte i probali smo još jednu kavu koja mi se ovaj put stvarno nije svidjela. Kupila sam neke snekove kao pistačo i džumbir da se ne razboliš za 16 eura. Puno trgovinica u gradu već je okićeno božićnim svjetlima, a mi smo već ogladnili i odlučili sjesti na neki kebab. Ovo je bio najbolji falafel koji sam ikad probala. Prefini domaći humus i smoothie od manga. Na kraju nije bio kebab nego prefina švarma. Obrok smo platili 10 eura, a meni je hitno trebala maskara i još neke potrepštine za 15 eura. Sjećala sam se kao pravi turist jer sve žene koje sam vidjela bile su obučene u crno. U shopping centru sam se iskreno previše istrošila, 70 eura i nazad Uber do Brodića. I ovo je cifra za današnji dan. Pogledaj video opet da saznaš